Uopće nećete izuzeti vlastiti... Po ovom prijedlogu koji je podnijet na način protivan hrvatskom pravnom poretku, protivan hrvatskom ustavu, o tome glasati uopće ne možemo. Ne možemo stisnuti gumbić ni za što od toga, jer to na našem stolu uopće nije smjelo biti. Možete li komentirati današnji stav vaših bivših stranačkih kolega koji su rekli da ne žele reći kako će glasati u petak? U ovom poslu jedna od stvari koju moraš činiti je odgovarati na pitanja. Nekad ja neću biti sretan pitanjem koje ste mi vi postavili, a nekad vi nećete biti sretni odgovorom kojeg ću vam ja dati. Ali vi pitanja morate postavljati i ja na njih moram odgovarati. I to je sve što o tome imam reći. Hvala. Dobro, imamo još jedno pitanje. Dakle, jeste dali utakmicu? Ja sad idem. Nemojte tako niske udarce. Naravno da sam gledao utakmicu. Dobro, i? A šta? Žao mi je što je tako ispalo. Argentina je definitivno bila bolja. Uopće nemam namjeru komentirati je li bio penal ili nije. Neki kojima, do kojih držim, smatraju da je, drugi do kojih držim opet smatraju da nije. Sada kada malo prođe žalost zbog tog rezultata od sinoć, mislim da svima nama mora ostati jedna druga stvar u fokusu, a to je da je Hrvatska na dva svjetska prvenstva za redom bila u polufinalu. Dva svjetska prvenstva za redom mi smo bili u polufinalu. To je ogroman uspjeh. Ogroman uspjeh. Opet kao neko ko se bavio sportom, znam kako rezultat u pojedinoj utakmici itekako boli, ali mi, a pogotovo dečki koji će u subotu ponovo izaći na teren, moraju biti svjesni da je Hrvatska dva puta za redom bila na polufinalu svjetskih prvenstava i da je to ogroman uspjeh. Ogroman. E sad to nek začinimo broncom, niko sretniji od mene.